Da vas upoznamo da smo u ime kluba Hrvatskih suverenista i moje osobno ime uputili jedan prijedlog zaključka Odbora za ratne veterane gdje bi se aktualizirala doista zanemarena tema marginaliziranja, moramo tako reći, kroz ovih 20 godina istinskih heroja Domovinskog rata koji unatoč očekivanjima, razumnim različitih razloga nisu dostupno Hrvatskoj državi, Hrvatsko društvo im nije pridalo onaj značaj i onu zahvalu koju zaslužuju, a na njihovoj žrtvi, na njihovoj krvi, njihovom doprinosu stvorena je i oslobođena domovina Hrvatska.